Podignuti na najisturenijim i najnepristupačnijim dijelovima obale, svetionici su međaši plovnog puta uz istočnu obalu Jadrana. U Crnoj Gori ih je 2, duž hrvatske obale 48, koje je podigla Austro-Ugarska u 19. vijeku. Ta zadivljujuća graditeljska i pomorska baština tema je još nezavršenog dokumentarnog filma i monografije entuzijasta iz udruženja Lux Mediteranum, koji su ih sve u protekle 2 godine obišli jedrilicom, i to po lošem vremenu, kako bi zabilježili autentičnu atmosferu i napravili fantastičnu foto i video dokumentaciju. Ta lanac svjetionika u stvari predstavlja markirani plovni put kojim se plovilo od antičkih vremena do danas. I da na neki način to upoznamo, a ujedno tražeći na neki način jednu inventivniju prezentaciju Jadrana, odlučili smo se pokrenuti ovaj projekt koji u stvari ima 2 faze. Svaki od tih svjetionika u stvari predstavlja jedno monumentalno građevinsko djelo i postavlja se pitanje s pozicija današnjih tehnologija kako je uopće to na tako nepristupačnim mjestima moglo biti izgrađeno. Dakle, to je prva nekakva naša fascinacija. Druga je taj život na lanterni. Znači, na svim tim svjetionicima živjeli su ljudi i za nas, možda površno gledajući, to se čini romantično, međutim, to je vrlo težak i odgovoran život. Svjetionici i danas, kao i prije 150 godina, besprekorno funkcionišu i izazivaju divljenje i neminovno pitanje. Kako su građeni na surovim hridima i dalekim ostrvima? Da napravite svjetionik, trebate prvo napraviti luku. Luke nema luka tijekom ljudske povijesti do 19. stoljeća. Ovo što mi danas zovemo mulo, ćemo li zvati ovo mulo od 3 metra mulo? Treba biti veliko mulo, da bi uopće brod mogao pristati. A zašto vam treba luk? Pa da iskrcate kamen i ostalo stvari, da možete graditi svjetionik. Ali ako iskrcate kamene, ne napravite put do tog svjetionika, trebate napraviti put, možda oko 100 kilometra puta. I onda konačno dođete do tog prostora gdje će napraviti svjetionik. Napravite svjetionik. Dok platite luk, dok platite put, dok platite svjetionik, otprilike 10 do 12 tisuća dukata. Tek ako u ovim impresivnim građevinama svjetlo kontroliše čovjek, onda je to pravi svjetionik. Bez žive posade to je tek obalno pomorsko svjetlo, dio sistema sigurnosti plovidbe. U Crnoj Gori postoji samo jedan pravi svjetionik sa posadom, na rtu Mendra kod Ulcinja. U Hrvatskoj ih je 17 i jedan od ciljeva ovog projekta je da zabilježi neispričane priče ljudi koji tamo žive, i to u kameru Jurice Gašpara, koji je sam kao sin svjetioničara djetinjstvo proveo na lanterni na Svetom Andriji kod Dubrovnika. Činjenica je da je automatizacija tih objekata dovela do smanjenja broja svjetioničara. I na neki način možda mi danas panično hvatamo zadnju slamku još jednog zanimanja koje izumire da ispričamo zašto je ono važno. Da se ljudima vrati i poštovanje koje su imali nekad u nekadašnjoj državi, pa i onoj prije Austro-Ugarskoj koja je te svjetionike izgradila. Morate znati da je to bio jedan monumentalan i ogroman projekt. Zanimljivo je da su ti svjetionici u najvećoj većini slučajeva i danas kao zgrade živi, ali je isto tako jako važno spomenuti da ta zgrada bez čovjeka nije niti jednom opstala. Zato je sada u zadnje vrijeme napravljen jedan projekt gdje se turistički valorizira taj svjetionik, pa ti ljudi više nisu svjetioničari nego su domari, ali nekako kroz ovaj projekt mi nastojimo opet vratiti ljudima dostojanstvo. Ne možeš ga zvati opet domarom, nego bi trebao ipak biti jedan čuvar svjetla i evo to je ono o čemu mi pričamo. Pomalo zastrašujuća, mada prelijepa silina mora u sudaru sa čovjekovom potrebom da mu odolijeva, da opstane na surovom mjestu, da čuva svjetlo, laternu koja spašava živote pomorcima od vajkada. Sadržaj je filma Legende svjetla, koji će uskoro biti završen uz bogato ilustrovanu monografiju o jadranskim svjetionicima.